Zbog velikog iseljavanja mladih i negativnog prirodnog priraštaja, Bosna i Hercegovina posljednjih godina postaje zemlja sa sve većim brojem starih, odnosno pripadnika treće životne dobi. Sve veći broj starih kojima je potrebna neka vrsta njege i brige. Međutim, evidentan je nedostatak adekvatnih i pristupačnih institucionalnih usluga, brige i njege za starije osobe, posebno u ruralnim područjima. Naš gerontološki centar ima kapacitet od 345 mjesta, koji, nažalost, ne zadovoljava potrebe ne samo u kantonu, nego malo i šire. Mi čak primamo i korisnike sa područja Federacije Bosne i Hercegovine. Što se tiče popunjenost kapaciteta, uglavnom je 100% popunjen sa formiranom dužom listom čekanja za smještaj. Od prilike na smještaj se čeka od mjesec do tri, a nekad možda i duže. U društvu još uvijek postoje predrasude o staračkim domovima, te brigu o starima obično obavljaju kod kuće članovi porodice, najčešće žene. Treba razbiti te predrasude o domovima. Pa naravno, moja djeca daleko. Ja sam ovdje sama. I sad, ko će meni otvoriti vrata u stanu kad bi pala, kad bi slomla kuk, bilo šta da mi se dogodi? Ko bi mi otvorio vrata? A ovdje 24 sata sam pokrivena. Naime, osobe koje se smještaju kod nas u dom, najčešće se smještaju iz zdravstvenih razloga ili samoće. Često imamo osobe koje se smještaju u dom, navode razlog samoću, a u stvari imaju porodcu, bliže srodnike, koji, nažalost, zbog obaveza prema svojim porodcama, ubrzanom dinamikom života, nisu u stanju pružiti im dovoljnu njegu, pomoć, brigu, nemaju dovoljno vremena. Često oni srodnici koji smještaju takve osobe se nalaze u tim problemima, šta će reći komšije, prijatelji, šta će reći porodica, dok je to, recimo, u Evropi, drugim nekim razvijenim zemljama postalo sasvim normalna praksa. Ja bih rekao svakom kogod ima mogućnosti da plati troškove, naravno, smještaja, da je bolje i ocu i majici da su ovdje negdje sami ostaju u kući. Jer šta, iako je sin i kćerka, oni odu na posao, ostane otac, majka sami. Dok oni dođu 7-10 sati, to je dug period, šta oni preživljavaju, šta im treba. Jer. Kako bi briga o starijima bila adekvatna, potrebna su sistemska rješenja koja će odgovarati različitim potrebama za njegu starijih, kako u urbanim, tako i u ruralnim sredinama. Također je potrebno unaprijediti kvalitet njege za starije osobe, što će pomoći rasterećivanju porodica i većem aktiviranju žena na tržištu rada. Briga je svih nas.